jedno pitanje odmah za gospodina ravnatelja. Imate li problema u naplati, mjesečnoj naplati čišćenja i ima li obitelji koji, od 3-4 obitelji, na jednom mjestu iznose smeće, a plaća jedna obitelj u takvim nepravilnosti? Pa ovako, mi smo skoro svake godine postoji, ona ima dosta toga, dosta neplaćanja, ono za, mi odradimo posao, to je ono da smo rekli da smo na dobro mi svim građanima ona širokog brijega, toga imamo dosta neplaćanja, znači imamo svake godine, onaj, evo, od uvedeni u sustav, mi imamo skoro nekih 15% neplatiša, znači oni koji su uvedeni, kojima svaki dan naše vozilo ili onaj, tjedno dođe onaj, na kuća vrata, ne plaća i mi probamo to malo kroz sustave, ono što je nama dostupno, to je utuženja, ali teško nam to prolazi jer je onaj, takav način utuženja da se ide na ovrhe, a na ovrhe na nekretnine mi jednostavno ne znamo na koji način se bore s tim, ne možemo, čekamo neka nova rješenja, traži se to i preko udruge poslodavaca, inače preko svih da se sud malo da nam dostupe, da nam neka druga rješenja prihvatlja budu gdje bi mi došli u bilu poziciju da možemo lakše naplatiti potraživanje. Znači ima dosta toga na terenu, susrećemo se sa raznim situacijama, ima i neugodnih situacija, da ljudi reagiraju na takav način, ali evo šta ćemo mi, idemo, radimo, probamo i tako. Hvala lijepo na odgovor, nastavljamo sa raspravom. Gospođa Marija Lović, izvolite. Evo ovako vidimo ovdje, znači u izvješću da mi redovito odlazimo smeće, znači u Mostaru. Pa evo pitanje za ravnatelja komunalnog poduzeća Čistoća, postoji mogućnost da se negdje na području Širokog Brijega izgradi, ali ajmo reći suvremena deponija gdje će se taj otpad znači smještiti sukladno propisima i Europske unije i europskim standardima. A drugo pitanje, evo, je li javno komunalno poduzeće Čistoća planirao recimo izgradnju pogona za reciklažu, ovo je ujedno pitanje za gradonačelnika, znači rade li gradske službe, znači na tom projektu, jer mi kao grad, znači bi trebali razmišljati u tom smjeru pogon za recikliranje otpada bi svakako dobro došao na ovom području, a pogotovo ako se mogu iznaći sredstva iz europskih predpristupnih fondova, mislim da mogu, jer je BiH dobila znači suglasnost za predpristupne fondove, pa evo da vidim po tom pitanju možda si šta napraviti. Pitanje ću govoriti, gospodin gradonačelnik. Pitanje je odlično, ali Težak je odgovor. Marija, lokaciju, kad znaš još, sve će ostalo osim. Nikak sam ja ću potruditi lokaciju. Eto, ništa, slažem se, čuli ste. Nažalost, oko ti lokacija za tepno bradanje u komunalnog otpada je problem, svi smo ekolozi, kad treba organizirano odlagati komunalni otpad. Pa ovako ga bacamo ima na sve strane. Tako da, nažalost, ne da nam se, dobro bi nema bila i županijska, najbolje bi bila jedna zajednička županijska deponija koju bi uradili po ovim standardima i dalo bi se i naći sredstava iz fondova za takve stvari, ali nažalost, bilo je pokušaj, ja sam evo, dugo u ovim vodama i pokušaj je bilo gdje se god zakrpe, dogodi se da nekako bi trebali svi i tu djelovati da to odlaganje ovog otpada naše komunalno, pogotovo kad bi uradili i to ne da se mi reciklažno dvorište, gdje ga god zamisliš, dovodi se, evo, uće, blizu mene sad negdje da ne možemo ga nositi predaleko od grada, ali mislim da treba na to uraditi. I ovo je možda doprinos, dobro je da se potakla to pitanje, da se čuje, da je to nama šteta što mi nemamo lokaciju jednu kvalitetnu za barem županijsku deponiju. Jer bojim se
da ćemo jednog dana doći, a znam za koliko nam treba. Jedan dan, dva, se dolazi sreće i probleme. A oko ovih stvari, o kojima je Vlada govorio i problema, i ta stvar, to je spominjeno ovdje da poduzeća komunalna budu profitabilna. Možemo mi napraviti profitabilna poduzeća. Mi su ovdje, ovdje određujemo cijenu usluga njihova. Možemo mi staviti cijenu i vodovodu vode i odnos komunalnog otpada koliko hoćemo, ali ipak radi se o komunali i tu nikad nek poduzeće koje može prostu reprodukciju napraviti u finansijskom smislu, da može funkcionirati zdravstveno, jer vidite da mi svi sva javna poduzeća dotiramo na neki način i proračuna. Tako da, teško je tu reći. Ja se sjećam, ovdje su bili slušalci iz Europske banke, dva mjeseca, pa su pravili studiju o kako bi oni završili u plis našog vodovoda. O toj studiji je nama bi trebalo 30 miliona eura i cijena vode bi bila 5 eura i tako dalje, tako dalje. To su kad se stavili taj komercijalni komercijalni začinaju ti troškovi i cijene, ali naravno da to nikako neće biti jer mi moramo da god računa i štititi interese građana, jer to je opće dobro i ne možemo opteretiti građane veliko koliko je nemoguće da plaće i dozvode. Ali ovo bitno bi bilo da podignemo kvalitetu i bolju naplatu, recimo pogotovo ovog otpada. Jer mi mjesečno plaćamo u deponiranje 23.000-25.000 maraka. I to je šteta. Svaki, sve više i više je tona na vani mjesečno. A ovamo na naplati ne pokazuje se. Tako da tu imamo, to je problem svi u nas. I moramo na to svi zajedno raditi da to bude bolje. Hvala lijepa. Hvala gradonačelniku Kraljiću na odgovoru, a evo ja bih iskoristila priliku i pozvala sve liječnike. Vidjeli ste da je ovo zajednički problem, ovo nije problem samo pojedinca ili gradonačelnika ili općinskog vijeća, to je problem svih građana. Zašto ne iskoristiti, znači, sredstva koja se nude, pa evo pozivam sve da dostave svoje prijedloge, znači u ured, evo gradonačelnika ili vijeća, znači da dostave prijedloge i svoje mišljenje na kraju krajeva, jer svima bitno, bitna je svaka sugestija. Druga stvar, evo govorimo o tom odlaganju otpada, ko je zadužen znači, za ova divlja odlagališta? Mislim da smo svi upoznati da ih na području općine, odnosno grada Širokog Brijega ima dosta. Evo, da. Opet su gradonačelnici. Pa evo, ako možete malo i na tu temu, čisto da prokomentiramo koja je, znači, koja nam je, znači, koji nam je plan sprječavanja toga, imamo, znači, po tom pitanju i kako rješenje, radi se na tome. Hvala. Hvala lijepo. Gospodin Vlado, Čović, izvolite. Na misli se na ovaj pitanju. Divlji deponi u biti. Oni se dešavaju od ljudi koji ne plaćaju, znači od ne platiš. Svi oni koji plaćaju, naravno ne plate divlji otpad. Zato sam, ja sam jedin danas govorio sa Vladom, znači mehanizam moramo napraviti, zato napravim ono kada je donešeno prije 2-3 godine, da se svi moraju uključiti. Ne može u naselju pola naselja plaća, pola ne plaća. Ne, to je nemoguće. Znači, svi oni koji ne plaćaju, ti će s njim, mora ga bas na odlagalište divlje. Onu odluku trebamo provesti i problema neće biti sigurno. Kako je provesti, ja, kako je svaku drugu, kako je drugu stvar, jel priroda znam, oni mogu isključiti, naći način kako ćemo sve uključiti, jer ne može se desiti, ja znam u svome naselju, pola i plaća, pola i ne plaća. I šta ćemo sad? Praktično oni koji plaćaju jednu isplatu sami sve s njeri. Provesti odluku koju smo dobili. Hvala lijepo, Vladi.
od Okavska ponovo u redu, gdje svaki građan, odnosno svaka obitelj kome se odvozi smeće, je dužan platiti taj odvoz.